skip. Samo ide jedan put lijeva, jedan put desna. Tako. Bravo. Probajte čim točnije lopte. Znači kad ide lopta ideš prema njoj, kad je udariš ideš od nje. Tako. To je dobro. Skip, ne vidim skip. Tako. Pa ovo u Krapini danas je praktički trening za trenere. Ovo je nekakva workshop, nekakva radna grupa gdje pokušavamo kroz jedan trening, specifični trening faze napada, znači igre u zadnjoj trećini protivnika, znači u napadačkoj trećini. Pokazujemo 2-3 vježbe, 2-3 promočne igre, 2-3 igre kako da probijemo taj niski zadnji blok. Nije toliko akcenat na treniranje i coaching igrača, već da trenerima pokažemo par vizija kako se to može ostvariti. Zašto da im pokažemo? Da samo da pokažemo nekakve smjernice iz kojih će onda oni razvijati svoje nekakve ideje, svoje igre. Pohvaljujem osobito Ivicu kao voditelja škole na inicijativi što su prvo se ohrabrili i došli tražiti pomoć. Isto tako nam je bilo zadovoljstvo odgovoriti na tu pomoć i napraviti suradnju. Naravno da sam ja intimno jako vezan za Zagorje i da bih volio da toga u Zagorju ima više. Apsolutno je ovo podneblje koje je vrlo bogato talentima i sigurno da trebamo napraviti sve da ti talenti danas sutra izađu na nekako svjetlo dana i da participiraju u puno većim ligama nego što to u Zagorju mogu. Naravno da je tu i Dinamo interes izuzetno veliki. Dinamo se snabdijeva od igrača iz šire i bliže okolice. Mi smatramo Zagorje jednom bližom okolicom. Moram se pohvaliti da u Dinamu već i sad imamo 5, 6, 7, 8 vrlo kvalitetnih igrača iz Zagorja, ali zašto toga ne bi bilo sve više i više. Ja nemam ni igrača dosta za to vezanje. Pa današnja suradnja, ova postojeća koju imamo sa školom nogometa GNK Dinamo, sigurno da nam je jako, jako veliki plus za našu školu nogometa. Znači, to je jedan nastavak suradnje koji smo mi započeli dolaskom gospodina Krznara na čelo škole nogometa Dinamo i ovo danas je samo znači nastavak suradnje. Mi smo bili već jednom na jednom radnom sastanku na radionici koji je održao gospodin Krznar zajedno sa gospodinom Štefanićem, također trenerom, i tamo smo već dobili puno korisnih savjeta, iskustava smo prikupili, jako dobrih trenažnih sadržaja koje možemo primijeniti u našem svakodnevnom radu. A danas znači imamo pokazni trening. Gospodin Hrvoje Crnić je ovdje kao trener za kategoriju Limača. Znači on radi trening sa našim klincima 2009. i 2010. godišta, a gospodin Krznar drži pokazni trening za kadetski uzrast, znači 2003. i 2004. godište. Znači danas je prisutno naših 40 igrača i gospoda rade s njima. Kao što vidite, prisutni su i naši treneri u velikom broju, znači 10 naših trenera, jer u biti nama je to i prioritet ove suradnje, znači unapređenje vlastitog trenerskog kadra, edukacija. To je stvarno jedno veliko bogatstvo kad toliko kvalitetan pogon želi imati suradnju s nama, i stvarno nam je to jedan jako veliki plus za naše trenere i za nas općenito kao klub što imamo gospodina Krznara na raspolaganju. On nam se stavio na raspolaganje da možemo ga kontaktirati u bilo kojem trenutku.